Dakle, ovo je The Fox and the Hedgehog, pričanje The Fox. Budući da planiramo znači sumativno vrednovanje pričanja o lisici ili o ježu prema priči koju su djeca obrađivala u školi, dakle, ovo bi trebalo poslužiti kao pomoć učenicima da ispričaju o jednoj ili o drugoj životinji u vezi s ovom basnom. Pa krenimo. Započelo bi se sa rečenicom "The seasons in the forest change fast. Winter is here sooner than you know it." Dakle, godišnja doba u šumi se mijenjaju brzo, zima je ovdje prije nego što se nadaš. It's spring. The fox is looking at himself in the mirror. Dakle, proljeće je, lisac se gleda u ogledalo. Dakle, priča odgovara na pitanje koje je godišnje doba i što ta životinja radi. What's the season and what is the fox doing in spring? So, it's spring. The fox is looking at himself in the mirror. It's summer. The fox is sitting under the tree and drinking lemonade. It's autumn. The fox is snoring. Dinner was delicious. Jesen je, lisac hrče, večera je bila ukusna. It's winter. The fox is hungry and freezing. The hedgehog has got some food, a drink and a warm blanket. Fox promises never to be lazy again. Zima je, lisac je gladan i smrzava se. Jež ima nešto hrane, piće i toplu deku. Lisac obećaje da više nikada neće biti lijen. Dakle, da bi pričanje uspjelo, ovo bi trebalo ispričati na pamet. Prepričavanje više nije dozvoljeno u trećem razredu, inače kao nešto što se radi za ocjenu, dakle zahtjeva se da djeca pričaju, a ne prepričavaju. Pa evo, ovo bi otprilike bilo jedno pričanje. Dobit će također i video za pričanje i iz perspektive, to jest nije iz perspektive, nego o ježu, s obzirom na ovu priču, a sad slijedi vrednovanje. Dakle, vrednovanje. Za pet bi bilo govorim priču po redu i točno, možda malo zastajkujem ili ne kažem gramatički dobro, ali ispričam sve elemente priče. Relativno glatko. Govorim priču većinom točno, zastajkujem ili pravim stanke, ne ispričam baš sve ključne elemente, ali ispričam je dovoljno da bude cjelina i da bude shvatljivo. Za dobar tri govorim priču, ali ima pogrešaka, ne samo gramatičkih koje ovdje nisu toliko bitne za pričanje. Priča je shvatljiva, ali ispuštam više bitnih dijelova i potrebna mi je pomoć. Nešto veća pomoć učiteljice. Za dovoljan dva govorim priču, dakle, sa dosta grešaka, ispuštam dosta elemenata ili mi je potrebna veća pomoć učiteljice. Dakle, skoro kod svakog dijela, kod svakog godišnjeg doba učiteljica me mora podsjetiti. Ne mogu se sjetiti riječi, redoslijeda, govorim nerazumljivo ili duže zastajkujem. Za nedovoljan dva, uopće ne mogu složiti dvije rečenice ni uz pomoć, niti dva elementa, dva godišnja doba da mogu ispričati. Dakle, ako ne mogu niti dva godišnja doba ispričati, onda je to nedovoljan. Eto, želim svima puno sreće i vježbajte.